Lijep pozdrav svima. Nalazimo se u Frankfurtu na još jednom Expo showu gdje ću vam predstaviti novitete za sljedeću sezonu. Pa krenimo sa novom serijom rola. Odnosno to su Big Pit role koje nose oznaku LR. Dolaze u 3 veličine. 6000, 8000 i 10 000. S tim da 10 000 rola će nam biti posebno zanimljiv za naše tržište iz razloga što ima long cast špulu na kojoj stvarno se lijepo slaže fino najlon, brzu kočnicu i ukrašena je sa karbonskim detaljima. Također ručica se sklapa, a jednim okretom ručice uvlači 104 cm najlona, što je stvarno dovoljno. S tim da manji model uvlači 100 cm najlona, a najmanji model 94 cm najlona. Kao što sam rekao, vjerujem da će to biti jako zanimljivo za naše tržište iz razloga što svi znamo kako se kod nas lovi, znači nevelikim daljinama i moći se upariti sa štapovima koji su kod nas, znači u ribolovu najčešće 13 fitnim štapovima, 12 fitnim štapovima. Stoga, zanimljiv proizvod. Što se tiče ponude obuće, sve ostaje kao i ranije, s tim da su samo povećani znači, brojevi obuće, cipela, čizama i smanjeni. Znači da će svi oni sa veličim stopalima biti podržani. Dolaze nam novi R3 signalizatori koji su izgledom potpuno identični kao i prethodna serija, s tim da R3 Plus imaju znači izmjenjive boje kao R4 i dolaze sa konektorom za glowpipe bobine. Znači isti priključak imaju kao i R4 signalizatori. Uz to dolaze i novi mikrosvingeri koji također odgovaraju priključkom na R3 i R4 signalizatore, što znači da je kompletna serija kompatibilna sa svim novim znači, swingerima i bobinama. Po pitanju odjeće, samo Scope linija je dobila osvježenje, ajmo reći neke novitete. Znači radi se o hlačama na tregere koji su od izrazito kvalitetnog materijala, vodonepropusne. Kako bi upotpunili hlače, odnosno donji dio Scope od dolazi nam i Scope također vodonepropusni gornji dio koji također ima nekoliko džepova, čvrsti materijal, vodonepropusan, kvalitetne patente i također ima znači, mrežicu protiv komaraca. Nakon njega dolazi nam hoodie majice, znači light verzija i HD verzija, također sa puno džepova, znači za sitnice, stanicu, sve ono što nam je vrijedno, što treba biti uz vas. Također kvalitetan materijal i sa unutarnje strane, znači fleece koji će vas grijati tijekom hladnih dana. Kao što sam rekao, dolazi znači i light verzija, nešto lakša, ali također u istoj izradi, znači sa mrežicom za komarce, dodatnim džepovima i kvalitetnim patentnim zatvaračima. Dolazi znači nam, možemo reći, old school džemper koji ima također unutra glatku postavu, što znači da nije iritantan za tijelo, a i samim izgledom znači nije predviđena samo za ribolov, nego može služiti kao svakodnevna komad odjeće. Uz to dolazi nam i lagana Scope majica koja također odgovara ispod sve te odjeće, kratke hlače koji je isto laganog materijala i sa patentnim zatvaračima na džepovima, što je opet korisno za tijekom ribolova dok imate ključeve i sve sitnice koje ne bi trebali izgubiti tijekom ribolova. Također od donjih dijelova Scope joggera dolazi nam od teškog materijala, odnosno čvrstog, i ona light. Znači za prijelazno neko razdoblje i za jesen ili zimu. Znači odjeća za svakoga po nešto. Po pitanju terminal tekla dolazi nam kompletna nova serija PVA mrežica i PVA vrećica. Znači ovaj puta sa moduliranom poklopcem, odnosno lopaticom, što će nam olakšati samo punjenje i izradu PVA materijala, bilo da se radi o mrežicama ili vrećicama. Isto tako, svi znamo da je danas vrijeme nekih pametnih telefona, uređaja. Od sljedeće sezone neće u svojoj ponudi imati dva powerbanka. Znači jedan će biti 80.000 mAh, drugi će biti 30.000 mAh. S tim da će ovaj veći, znači od 80, imati mogućnost punjenja znači 12V, odnosno priključka za upaljače, što će moći koristiti se za grijanje deke, koja nešto također ima u ponudi. Isto tako, ovo nije finalni znači, izgled powerbanka, nego će biti dizajn koji će izgledati već tako. Sam powerbank imat će 4 USB ulaza i mikro USB ulaze i kao što sam rekao, znači 12V.
Što se tiče manjeg, odnosno 30.000, on će imati samo znači, USB ulaze bez priključka za korištenje deke. Po pitanju mamaca, od ove godine Citrus će doživjeti promjenu, odnosno promijenit će svoju boju. Od sad će biti dostupan u žutoj boji, što zbog same popularnosti navedene boje i prihrane ostale koja se nalaze u tim bojama, znači biti će u ponudi cijela paleta od bojila, flake komadića, tekućih dodataka, pop-up bojila, znači sve ono što je bilo dostupno u drugim bojama bit će dostupno u žutoj boji. Kad smo već kod nekih izmjena, također i popularna stolica Moonchair doživjela je neku promjenu. Radi se znači o nogama, podešavajućim nogama i okretnim stopama koje će olakšati postavljanje na mekano tlo i spriječiti uništavanje podnice na, recimo ako je postavljena na kameni, odnosno kruto tlo. Isto tako, od sad dolazi u ponudu i prekrivka za Moonchair stolice, što znači da ćete ga vrlo lako moći zaštititi tijekom noći, znači od rose, moguće kiše i sličnih stvari. Uz to sve imamo znači, i dodatni organizer koji je vrlo lako za sklopiti, a može nam poslužiti za pohranu hrane ili mamaca koje nosimo tijekom dužih kampanja. Isto tako, novi model stolića koji od sad ima integriranu policu unutar središnjeg dijela. Isto tako, sklapa se na flat način, odnosno uzima jako malo prostora, a sa zadnje strane ima integriranu pretinac za transportnu torbu, što znači da je sve na jednom mjestu i vrlo lako za pospremiti i transportirati. Kako je Nash opće poznat po opremi, kamp opremi u kojoj možete uživati na obali, tako vjerujemo da nećete ni sa ovim proizvodom puno pogriješiti. Za sve one koji vole stvarno uživati na vodi, mislim da je ovo pravi odabir. Titan modeli od nove sezone imaju novu prednju stranicu. I to po čem se razlikuje, ono je bitne stvari. Znači, od sad dolazi u kompletu sa prozirnim panelom i odmah sa panelom protiv olujna vrata, koja imaju prozirni panel i zatamljeni panel. Isto tako i navedene prekrivke za sve modele također imaju isti koncept vrata. Znači prozirni dio i dio koji zatamni kompletan šator. Svi paneli i prekrivka dostupni su za sve modele Hide šatora, znači obične Hide, Hide XL i Hide Pro modele. Znači da je pokriveno sve. Još malo zanimljivosti po pitanju noviteta. Ovaj put radi se o novoj seriji čamaca. Čamci dolaze u tri veličine, 180, 240 i 320. Svi čamci, sva tri modela, dolaze u kompletu sa veslima, sa sjedalicama i sa podnicama. Manji modeli čamaca koriste podnice sačinjene od letvica ojačanih ugljičnim vlaknima za brzo sastavljanje i zaštitu od oštećenja poda. Također, čamci imaju dodatne zaštitne trake na podnožju plus zaštitne trake na bočnim stijenkama komora za zaštitu od oštećenja tijekom vezanja čamaca za vez, beton ili prirodne obale. Isto tako, čamci sadrže sigurnosno natlačni ventil, izdržave držače za štrikove i svi čamci u kompletu sadrže nožnu pumpu i set za popravak. Isto tako, za same čamce moguće kupovina dodatne opreme. Savršeni partneri za Nash čamce s izborom od dva tipa motora koji će biti u mogućnosti pokriti različite uvjete na raznim veličinama jezera i čamaca. S višestrukim opcijama potiska naprijed i natrag, za precizan rad u svim uvjetima. Motori dolaze u dvije verzije, 45 libri i 65 libri. Oba motora imaju 5 brzina naprijed i 3 brzine unatrag. S tim da manji motor 45 libri teži 9 kg, dok veći 11 kg. A dužina drške im je 82 cm. Po pitanju još nekih karakteristika, dolaze sa podesivom glavom kontrolera, plavim LED indikatorom napajanja, polikarbonatnim elisama stril lopatice, podrživom crnom aluminijskom osovinom, ojačanim nosačima, aluminijskim kućištem motora, te brzom otpuštajućom osovinom s višestrukim kutnim pričvršćivanjima. Isto tako, moguće je kupiti električnu pumpu koja odgovara na sva tri modela i ima mogućnost pamćenja samog pritiska, što znači da ne morate biti uz sam čamac kad prvi put ga napumpate, zapamti pritisak u svakoj komori i na temelju toga si sve ostale ribolove čamac punite. Znači ne morate biti striktno uz sam čamac tijekom punjenja, možete obavljati neke druge stvari.
Kako sam već ranije spomenuo, Nash definitivno prednjači po pitanju kamp opreme. Tako su i od sljedeće godine i Titan šatori dobili osvježenje. Ono što je najbitnije, ajmo reći, od nekih noviteta je sama visina, ulazna visina, znači puno veći unutarnji prostor i dodatna 2 prozora sa bočne strane. S tim da je vrlo bitno napomenuti kako se od sad svi prozori, znači, mogu otvarati i zatvarati iznutra. Nije potrebno izlaziti van šatora i to raditi kao do sad, nego zbog duplih pateljih zatvarača moguće je to sve napraviti iznutra. S tim da sa prednje strane ima 2 dodatne kukice za prijemnike, bateriju, bilo što. Također koristi isti čvrsti titan blok kao i svi raniji modeli, a Stormpole šipke s prednje strane ne koriste više navojne vike za fiksiranje, nego brze kopče. S tim da po pitanju noviteta i sa vanjske strane imamo nešto za pokazati. A opet se radi o prozorima, znači tijekom kiše i većeg naleta vode imate mogućnost podmetanja vanjske strane prozora na čičak i s tim da opet imate cirkulaciju zraka iznutra, a sama kišnica, odnosno voda, neće vam prodirati unutar šatora, što je opet po svemu sudeći vrlo bitna stvar. Isto tako, ranije sam spomenuo samu visinu. Znači, sama visina je puno veća sa šatora, napravljen je i veći olujni luk, što znači da sva voda koja dolazi sa prednje strane odlazi van šatora. Također, postojeća je i šipka za napinjanje raspona šatora i dodatne kopče za štapove, odnosno držač štapova, sada su na magnet, nisu više na čičak. Tako da ni tijekom mokrog vremena nemate problem sa čuvanjem vašeg skupocjenog pribora. Kako je manje više sve doživjelo neke promjene po pitanju kamp opreme, tako i Blockhouse. Od nove sezone biti će dostupan u kamu verziji i to sa uvećanim uzorkom, a isti uzorak će koristiti i ostali modeli Titana ili Basecampa. Što je još novo kod Blockhouse-a? Od ove sezone, znači, Blockhouse dolazi sa mogućnosti otvaranja kompletnog, znači, panela sa strane prozora, znači uklanjanja i mrežica i olujnog panela. I isto tako kao i kod Titan modela, moguće je sve panele otvoriti iznutra, znači nije potrebno izlazak van. S tim dobivamo, znači, zaklon koji možete prilagoditi svaku situaciju u ribolovu i svaku individualno sebi može podesiti cirkulaciju zraka, protok, zrnjenje, sve što želi. I isto tako, za navedeni model biti će dostupan prekrika kao i za klasične modele koji su bili dostupni ranijih godina. A kao definitivni pobjednik ovog Expo sajma dolazi nam Gazebo Basecamp Pro. Znači, to je nova inačica Basecampa, s tim da od sljedeće sezone navedeni Basecamp možete kupiti kao samostalni, samostojeći, znači, objekat, odnosno kao gazebo. A kupole je moguće kupiti zasebno. Isto tako, kupole je sada moguće montirati sa svih strana, ne samo sa bočnih, nego i sa zadnje, ovisno o poziciji na kojoj lovite. Znači, može se prilagoditi samoj veličini pozicije gdje lovite. Isto tako, dolazi sa, ajmo reći, nekim sjenilom i to sa krutim šipkama, što znači da će biti izrazito čvrst i moći će podnijeti i jače nalete vjetra, kiše i svega ono što vam može ugroziti ribolov. Po pitanju same unutrašnjosti Basecampa dolazi sa istim sistemom podnice kao i Blockhouse. Znači, dolazi sa širokim čičkom koji od same unutrašnjosti Basecampa radi jednu cjelinu, odnosno zatvoren prostor, što znači da nema mogućnosti ulazaka insekata i svega ostaloga što vam može remetiti mir tijekom noći ili cijelog ribolova. Po pitanju samih kupola, kako sam rekao, kupole se mogu kupovati naknadno, odnosno odvojeno, i samim tim mogu se i postavljati odvojeno, znači ne ovise o samom Gazebo Basecampu. Što znači da ukoliko se želite razdvojiti od samog nekog centralnog kampa, vi slobodno možete kupolu postaviti u udaljenu poziciju i stavljat će kao neovisan sklop šator. Znači, također kupole imaju unutarnju mrežu za komarce, što čini slično kao Titan šatorima. Znači, u potpunosti imate odvojen zaklon koji postavljate bilo gdje. Uz
Basecamp dolaze i nova užad na uglovima koja je sada priključena sa metalnim kopčama, što daje dodatnu čvrstoću samom Basecampu. Isto tako u kutovima se nalaze dupli držači za štapove sa magnetnim kopčama i s prednje strane dolaze šipke koje se također osiguravaju sa konopom radi same čvrstoće i fiksiranja cijelog Basecampa. Po pitanju svih budućih noviteta, promjena proizvoda, pratite naše društvene mreže gdje ćemo sve redovito objavljivati i upoznati vas sa terminima kada će biti dostupno i kao što sam rekao sa svim mogućim izmjenama koje će se dogoditi ili se neće dogoditi. Lijep pozdrav!